Kad bih mogao ponovo proživjeti svoj život, pokušao bih učiniti što više pogrešaka. Ne bih toliko nastojao biti savršen. Bio bih opušteniji. Bio bih gluplji nego što sam bio. U stvari, jako bih malo stvari uzimao za ozbiljno. Bio bih manje čistunac, više bih riskirao. Više putovao, gledao više zalazaka sunca. Penjao se na najviše vrhove, preplivao više rijeka. Išao na više mjesta na kojima nikada nisam bio. Jeo više sladoleda, a manje mahuna. Imao više stvarnih problema, a manje izmišljenih. Ja sam bio jedan od onih ljudi koji su živjeli razborito i promišljeno svaki trenutak svoga života. Naravno da sam imao trenutke radosti, ali kad bih se mogao vratiti unatrag, pokušao bih uvijek imati lijepe trenutke. Jer je jedino od toga što se život sastoji, od trenutaka. Kada bih se mogao vratiti unatrag, borio bih se da nikad ne izgubim sada. Ja sam bio jedan od onih koji nikada nisu nikuda išli bez termometra, termofora, kišobrana i padobrana. Kada bih mogao ponovo živjeti, putovao bih manje opterećen. Kad bih mogao ponovo živjeti, počeo bih hodati bos početkom proljeća i nastavio tako do kasno u jesen. Provozao bih se više puta u kočijama, promatrao više svitanja, igrao se sa više djece. Da imam ponovo život pred sobom. Ali vidite, imam 85 godina i znam